Slažem se sa svim zapravo što je Tomislav Karamarko izjavio. Dakle, apsolutno neopravdana odluka koja je slijedom nekakvih modernih i opravdanih razloga polučila ili rezultirala potezima koje je gospodin Karamarko povukao u smislu podnošenja ostavke, odnosno odstupanja s dužnosti, vjerujući u pravičnost institucija, u ovom slučaju Povjerenstva za sukob interesa, pokazalo se, nažalost, da nije trebao to napraviti, jer ipak tom odlukom ta institucija koju inače podržavam, koja je inače u velikoj većini slučajeva odlučivala onako kako treba, ipak ovdje je riječ o jednoj visoko najvišoj razini obnašanja dužnosti i odgovornosti kada je zapravo ta odluka ošla u krivom smjeru. Nemam dovoljno informacija da bi mogao komentirati uzroke zašto je ta odluka Povjerenstva za sukob interesa išla u ovom smjeru kojeg je na kraju sud osporio i pokazao i prokazao kao nepravednom i netočnom. Vratiti kotač vremena, nažalost, ne možemo, ali definitivno je Tomislavu Karamarku nanesena velika šteta i osobna i politička. Ispao je čovjek naprosto da je previše moralan za ambijent u kojem mi živimo. To je nešto što se ne bi smjelo događati, nešto što definitivno ide na teret Dalije Orešković i Povjerenstvo za sukob interesa. Ja ću jedna možda njegovu političku direktoritaciju. Ja mislim da za ljude poput Tomislava Karamarka uvijek ima mjesta u hrvatskoj politici, da su oni potrebni hrvatskoj politici. Ja, ukoliko on ima energije i volje, ja se radujem i pozdravljam njegov povratak ukoliko odluči naravno krenuti u tom smjeru. U vašu stranu? Bilo gdje da se odluči, dakle mi smo i poznamo se i uvijek smo dobro surađivali, prijatelji smo, tako da dijelimo vrlo slične stavove, tako da apsolutno tu nema spora, ali ne bih volio da ovo prođe. Mislim, svi koji radimo i griješimo, i mislim da bi minimum isprika od strane gospođe Orešković i Povjerenstva za sukob interesa bila nešto što je pristojno, nešto što je civilizirano, jer promijenila je ta odluka tijek događanja na hrvatskoj političkoj sceni. I vi ste s njim u kontaktu od toga, jeste se čuli možda u nekim inače se čujemo, ali sad se nismo čuli izvjesno vrijeme, tako da evo, po ovom pitanju se nismo čuli. Donijet ćemo odluku na svojim tijelima po povodu tog vašeg pitanja. Dakle, ja moram reći da po broj jedan da su interesi Hrvata u Bosni i Hercegovini strateški interesi Hrvatske države i da je to nešto što je najviše granga prioriteta za sve nas skupa, pa tako i za Domovinski pokret. To je pod broj jedan. Pod broj dva, složit ćemo se da taj jedan cilj koji je tako visoko pozicioniran po prioritetima, da treba do njega doći što je moguće prije, uz što je moguće manju potrošnju energije i manju buku. U tom, na tragu te ideje, podržavali smo i pristup koji je imao gospodin Plenković i Vlada Republike Hrvatske kada su vođeni pregovori sa gospodinom Izetbegovićem u povodu promjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini. Nažalost, taj meki put je urodio propašću, znači doživjeli smo jedan debakl i neuspjeh. Dakle, nije se pokazao dovoljno kvalitetan i dobar taj put. Predsjednik države sada stajući i imajući u vidu da je to interes svih interesa u BiH za Hrvate, ima jedan tvrđi pristup koji mi također podržavamo. Znači, apsolutno sve što će dovesti do ostvarenja tog cilja je nama prihvatljivo i podržavamo. Pa jasno, ti koji to govore obično su ovi koji su dugo vremena pričaju, a nisu zapravo nikakav rezultat polučili. Naravno da je to zakon spojenih posuda i da se jedna situacija reflektira na drugu. Vidimo što radi, svi su odmah napali gospodina Milanovića koji je sasvim legitimno izneo svoj stav kao jednu od mogućih opcija. Na kraju, kad je Turska napravila nekoliko tjedana, identično se postavila spram problema pristupanja Finske i Švedske, odjednom su svi zašutili. Zašto sad niko ne napada Tursku koja će očito izvući određene koristi? Znači, gospodin Milanović je sasvim legitimno iznio jedan stav
koji ima za cilj ostvarivanje ovoga o čemu mi govorimo, dakle prava Hrvata da konačno budu konstitutivan narod i da imaju izborni zakon koji će omogućiti ono što im je zagarantirano Daytonskim sporazumom, a to je da biraju svoje predstavnike. Da li mislim da je to najbolji put i da li bi ja to tako napravio? Kao zadnju instancu bi, ali u ovom trenutku mislim da je prije svega vlada falila, da je trebala sjesti sa našim saveznicima, prije svega sa Sjedinjenim Američkim Državama i osigurati da na jedan diplomatski način dođemo do svojih interesa bez prijetnji, bez zamjeranja, ukoliko je to naravno moguće. Po kontaktima koje smo imali sa predstavnicima Američkog veleposlanstva ovdje u Zagrebu, znači sve je to bilo otvoreno i moguće i zapravo je hrvatska diplomacija zakazala i loše se postavila u razgovorima i pregovorima, nije uzela ono što je bilo nuđeno, a nuđeno je bilo zapravo sve ono što predstavlja interes Hrvata u BiH. Hvala. Hvala vam.